Ай, тихо, браво. Koja borba u tom granju, ko da je šarančina, šta će biti kad dođe pravi. Evo to isto primio na dvije bojle. Evo mali Šarko i dalje u očekivanju pravog. Možda to da se profesionir da se te zahtjevi se da odbrez. Oto mi studio na to da se nastupi. Nikom da se već kani bili ga vidio tamo. Još kani malo vas šivim po mi, a vas... Evo ga, jedna krasna kotlovina u jednom krasnom društvu. Glavni kuhar, Tiho, i gosti koje će Tihomir upravo predstaviti. Evo ja mogu ovim putem uz posao predstaviti gospodina Jirgena Bekera, jedan od najpoznatijih šaranaša ukupno u ovom dijelu svijeta, da ne pričamo Europe. Čovjek koji je organizirao i Car Cup u Rumunjskoj, čovjek koji je Rumunjsku i proslavio i sada je došao ovdje već drugi put, lovi na boroviku i oduševljen je. To ćemo poslije vidjeti kroz razgovor s njime. I predstavit ćemo ujedno jednog ribiča, člana koji lovi sa Bekerom, gospodina Marija Markobašića, koji je dio ekipe sa gospodinom Bekerom. Kažu ukratko da je Beker čovjek koji ima svoju vlastitu proizvodnju od bojli, primjera radi, proizvodi dnevno tonu bojli, svoju trgovinu i tako dalje, tako dalje. Spreman je ovdje na ovom jezeru Borovik formirati ono što je nekad bilo u Rumunjskoj i dići to na jedan viši nivo. Za sada evo toliko, zagorit će mi moj ručak, to jest naš ručak. Evo da je jezeru Borovik, planira se razvoj sportsko ribolovnog turizma, znači za ovo područje Slavonije, elitnog turizma. To će biti jako bitno svakako i za razvoj sportsko ribolovnog turizma na području cijele Hrvatske. Evo Tihomir je tu sa svojim gostima i Tihomir će nam nešto evo sa njima reći o načinu na koji će se to odvijati. Evo Tihomir, molim te. Pa ja bih gospodina Bekera pitao, budući da ovdje došao kao gost gospodina Marija Markobašića, pitao bi ga kako je njegovo viđenje ovog jezera Borovik, jer došao je u dva navrata, pa bi molio ga da nam odgovori po tom pitanju šta on vidi u budućnosti jezero Borovik kao destinaciju, kažemo, budućeg ribolova u ovim krajevima.
Also meine persönliche Meinung ist, dass es von der Natur her, von der ganzen Umgebung her ein wunderschönes Gewässer ist. Moje osobno mišljenje je da je voda sa sveukupnom okolinom jedno prekrasno mjesto. Ima mnogo riba koje se vide, velike su, a i čuju se po noći. Priroda mi se jako sviđa. Po mom mišljenju, to je jedna od posljednjih prirodnih ljepota na svijetu, jer nema više takvih očuvanih, netaknutih prirodnih oaza. Bekera pitao još jedno pitanje, dolaskom većeg broja ribiča iz cijelog svijeta, da li će ova cijela regija osjetiti razvoj, imati potrebu da se uključi u ovaj projekt o kojem mi sada pričamo? Mišljenja sam da ova cijela regija što se tiče ribolova i turizma, ako se bude dobro radilo, može profitirati. Naravno da tu ima i puno faktora koji utiču na to kako se ribolov pravilno vodi. Da odgovorni ljudi, kao Matković i ribolovna udruga, to sve reguliraju. Da se pripazi da se priroda ne remeti. Da nema smeća, da prirodni sklad bude očuvan. To je važno. Vor allen Dingen, dass die Fische geschont werden, das ist ganz wichtig. Evo, možemo se samo našim gostima zahvaliti. Hvala vama isto. Hvala. Danke. Hvala. Hvala. U granju smo nekom, da? Aj, tiho, bravo. Imaš ga još uvijek? To je isto. Bravo da mi ovo grugo granje. To. Ništa, šiba, šiba, evo ga, dobro. Vrati se tu nazad. Tu se vrati, tiho, sam ga diša. Je li izašao? Dobro, pomoći tam cooking. Odlično. Krasno. Tiho, imaš dobru bojlu. Bravo. Možemo sad na puštanje. Može. Dobro. To je to. A šta sve pliva borovikom? Ono što mi nismo imali priliku uloviti, ali su prije nas ulovili sportski ribolovci, naravno sportski izvadili i sportski pustili. Vidjet ćete sad.
Voda je nešto viša nego što je inače, mutna je. Izabrali smo jedan pličak. Pličak smo izabrali za ribolov gdje bi sad riba u ovo vrijeme mogla ulaziti. Tu ćemo probati svoju sreću. Što se tiče sportskog ribolovnog turizma, koji smo već spominjali, vidi se veliki napredak u ovoj zajednici koji se ostvario ove godine. Ulog je bio od prošle, ove godine došli su gosti, ima gostiju iz Njemačke i gostiju iz Engleske. No, uz naš ribolov obići ćemo njih. A sad dalje da vidimo šta će biti. Već poslije smiraja prvog ribolovnog dana posjećuju nas stari znanci. Ovo je stvarno, stvarno zvijer. Vojla, tutti frutti i mega patuljan. Ća. Znači, bit će frke. Thank you.